Dijana Brkić, osim što je odgojiteljica i ravnateljica dječjeg vrtića Pčelica u Mokošici, pjesnikinja je čije su pjesme objavljivane u raznovrsnim zajedničkim zbirkama te na internet stranicama. Prvu samostalnu zbirku pjesama SR 111 objavljuje 2011. godine, a par godina iza nje zbirku Prvi red do sunca. Posebne okolnosti izazvane epidemijom COVID-19 potaknule su je ponovo na pisanje i stvaranje nove zbirke pjesama koju naslovljava Bilježnica iz karantene. Obzirom da su digitalne tehnologije odigrale važnu ulogu u održavanju komunikacije kroz vrijeme izolacije, Dijana je svoju novu zbirku odlučila predstaviti koristeći se online komunikacijskom platformom, a predstavljanje je izvedeno u suradnji s Dubrovačkim knjižnicama. Lijep pozdrav svima. Dijana Brkić, autorica dviju zbirki pjesama SR 111 i druge pjesme i Prvi red do sunca, danas predstavlja jednu posebnu zbirku pjesama, svoju novu, koja se zove Bilježnica iz karantene. Znači zbirka pjesama koja je nastala u vrijeme korone i karantene i koja je već po samom svom načinu nastanka drugačija od njezinih prethodnih zbirki. Kako su, znači, pošto pratim tvoj Facebook profil, vidjela sam negdje sredinom ožujka, osvanula je tvoja prva pjesma, jedna pjesma na Facebook profilu, onda druga i već se tu dalo naslutiti da će tu nešto se iz toga izroditi. Evo, Dijana, možeš nam ti reći nešto o ovoj svojoj novoj zbirci pjesama? Pozdrav svima. Da, baš tako kao što si rekla, nisam krenula s namjerom da to se pretvori u zbirku pjesama, ali našla sam se u jednoj situaciji s kojom se u principu nisam znala nositi. Naime, ja 2 godine prije toga sigurno nisam ništa napisala. Kad nisam ništa napisala, nisam pisala onako tečno kao što sam pisala prije, pa da u danu nastane pjesma 2 ili 3. Bilo bi tu i tamo nešto, ali onda sam nekako posustala, okrenula sam se nekim drugim stvarima, misli su išle u drugom smjeru, emocije su bile onako poprilično pod kontrolom i onda sam se našla u situaciji karantene, odnosno preporučene izolacije. Možda ni to ne bi bilo ništa posebno da sam u toj izolaciji bila sa svojoj obitelji, a nisam. 2 kćeri su mi zaglavile, ajmo tako reći, u Zagrebu, jedna je zaglavila u Osijeku, majka je zaglavila na Mljetu, brat se svim silama trudio zaštititi svoju obitelj i ja sam se našla u stanu sa mačkom. I odjednom nekakav nepoznat, kuda je nepoznat i teritorij i vrijeme i sva događanja, sve se odjednom pretvorilo u nešto što ja nisam prepoznala. Da mi neko rekao, imaš 40 dana godišnjeg odmora, bilo bi fenomenalno. Ja bi sigurno bila 40 dana doma, ja volim biti doma. Ali u situaciji kad ti neko kaže ne smiješ izaći, onda je to nešto drugo. Stalno su bile upozorenje, ostanite doma, čuvajte svoje starije, čuvajte roditelje, čuvajte bake i djedove. I ta prva pjesma je baš reakcija na to, na taj nekakav, ajmo reći, neposluh ljudi koji meni nije bio jasan. Kako možeš ne čuvati nekoga svoga, a ja bi bila u tom momentu sve dala da je moj djed živ i da ja njega mogu čuvati. Bili nam tu prvu pjesmu kojom si u stvari otvorila ovu cijelu priču, bili je pročitala? Onako za početak ovu prvu. Mislim, ako ti je, čime si stvarno krenula, znači taj nekakav tvoj početni, jer mene je jako iznenadile su me ove tvoje pjesme jer su mi bile drugačije. Znači sa tvojim pjesmama prije tako sam se nekako lako bi se s njima zbližila, našli bi se u nekakvom istom pufu, bučnim i tu sam, slušam te. A ovdje mi je nekako bilo, baš sam osjetila taj tvoj strah i možda u isto vrijeme nisam bila u istoj situaciji i tako mi se teško u stvari bilo s njima povezati. A ova prva, evo, ako si za. Može, mislim, može. Evo da svi znaju bar čime si to počela, čime si otvorila tu jednu posebnu priču. Da, pjesma nastala iz nekakve ljutnje, nekakve nemoći. Evo, najbolje početak. Da sam sad mala, sakrila bih se u djedov dlan. Znam svaki god vremena u otisku mu prsta.
snagu, toplinu, dubinu muke kroz koju prošle su te ruke. Da sam sad mala, bila bih od svijeta sigurna. Da je živ, moj djed bi sutra slavio rođendan. Da je živ, moj djed bi me naučio plesti vrše i košnice. Da je živ, barka bi plutala mirna i čekala me. Da je barem moj djed živ. Eto, to je ta prva ljudita pjesma s kojom sam otvorila nekako tu seriju svoga pisanja, ne htijući. Onda nisam pisala jedno vrijeme, 2 dana, pa bi opet nešto u meni se probudilo, pa je tako to sve krenulo. Dobro, taj način uopće, znači kad si bradila ove prve zbirke, pisala si zbirke, znači pisala si na papiru, recimo to tako, a ovo je sad, znači cijela zbirka nastala tako da si ti u stvari napisala pjesmu i odmah ju objavila. Kakva je razlika? Možeš nam nešto malo o tome? Kakav je taj osjećaj da nešto stvoriš i odmah to izneseš pred svijet, onako golo? Pa nisam razmišljala što će se dogoditi s tim što ja sad napišem i iznesem. Tako mi je bilo najjednostavnije pokazati što ja osjećam u tom momentu. Zato pjesme nisu niti uređivane, znači napisane su u mobitel, najčešće ujutro, jer sam ranilac, volim se ustati rano i onda bih odmah u mobitel napisala onu neku prvu misao s kojom bi se probudila. I kako bih je napisala, tako bih objavila na Fejsu. Reakcija? Zanimljiva. Reakcije, vidjela sam da se dosta mojih prijatelja, dosta kolegica baš u to neko vrijeme budi skupa sa mnom. I da mi je jako važno da prokomentiramo, da kliknemo jedna drugoj neki pozdrav, da smo tu jedna za drugu. To je taj jedan, znači, u kojem trenutku si počela razmišljati o tome da bi to možda moglo postati nekakva zbirka, da to neće sad ostati samo na tim jutarnjim pozdravljima, da. Prijateljima? Pa ja uopće nisam razmišljala o tome, ali su mi prijatelji predložili negdje oko 30. pjesme da bi bilo to vrijedno ukoričiti, sačuvati, to nekako naše druženje kroz ta jutra, te naše zajedničke, ajmo reći, zajedničke kave, uz poeziju, uz nekakva moja razmišljanja i njihova isto razmišljanja jer su uvijek reagirali na pjesmu. Tako da sam tek tad počela razmišljati da bi u stvari mogla ovo postati zbirka. A je bilo nekih posebnih poticaja, ne znam, jesi imala neku posebnu podršku, da smo to nešto u razgovoru od nekog što se tiče objave i tako, jer u principu kroz ovo vrijeme je bilo dosta nekakvih akcija koje su poticale umjetnike, znači poticalo se umjetnike da pišu, da stvaraju, znači to stvaranje u karanteni, tako da i kod nas u gradu u stvari Dubrovački muzej, to si baš spomenula isto. Tako je, da. Da, gospođa Bjanka Hajdić me je pozvala da se javim na javni poziv Dubrovačkih muzeja i da pošaljem nekoliko svojih pjesama, da i one budu nekakav zapis vremena kroz ovo svo vrijeme izolacije, neko novo vrijeme u kojem smo se zatekli svi, da ga na jedan način obilježimo. I ja sam se naravno rado odazvala. Može i tu, i nisam čak ni tu još uvijek bila sigurna da ću izdati zbirku, ali su onda kasnije se prijatelji svi nekako složili, počeli birati ime za zbirku i tako da je bilo onako zanimljivo i onda sam stvarno odlučila da bi bilo vrijedno to stvarno zabilježiti. I odlučila sam da će to biti 40 pjesama, ni manje ni više, s obzirom da je karantena 40 dana i čekali smo tu 40 da je zaokružimo i da idu u tisak. Što se tiče samog dizajna, koji je jako zanimljiv, evo ja ću, ne znam koliko se sad vidi pokazati, znači to je upravo jedna bilježnica koja kad ju otvorimo, evo kao što vidite na moju jednu pjesmu koju ću te, ne moju nego meni dragu, koju bih te onako nešto o njoj pitala, znači koja nam ostavlja mogućnost, evo vidimo znači da imamo tu Dijaninu pjesmu,
Ostani doma je nešto kao pečat tog jednog vremena koje nas je zadržalo, u stvari koje nas je držalo u tim granicama, s tim da je Dijana ostavila svakome od nas prostor da možemo se izraziti, znači ne morate se sramiti što šarate po knjizi, nego evo ga nama Dijana dozvoljava pisati po knjizi i ostaviti nešto svoje. Ima još jedna zanimljiva stvar uz pjesmu, si svugdje znači napisala, ponekad je to citat nekog drugog pisca, pjesnika, filozofa i tako dalje, nekad su neke tvoje rečenice. Možeš malo nešto o toj postavci, tako o tom dizajnu, kako si to tako osmislila na taj način? Pa htjela sam u stvari da bilježnica pomogne drugima kao što je pomogla meni. Odnosno, ljudi koji su mi pomogli stvoriti ovu bilježnicu, da nije bilo onih koji su pratili moje pisanje, koji su mi bili podrška cijelo vrijeme, sigurno ne bi bilo ni bilježnice. Htjela sam je na neki način ponuditi drugima da oni u ovom praznom prostoru, znači tu je moja misao koja uopće nije bitna u ovom momentu, ali da možda spreme te nekakve svoje lijepe ili grube trenutke iz karantene, da zalijepe fotografiju, da napišu recepte, da napišu što god žele iz tog nekakvog vremena izolacije i da je zatvore i sačuvaju. Mislim da je vrlo važno je zatvoriti. Jer to je nekako traumatsko iskustvo koje je čovjek prošao na ovaj ili onaj način i mislim da je važno da se zatvori to nekako poglavlje i da krenemo dalje i zato bih voljela da ljudi iskoriste ovu praznu stranu da sebe nekako unutra zabilježe kroz to vrijeme karantene. Evo baš ovo što sam sve spomenula, ova 4. pjesma i znači taj Ostani doma kojeg nekako imam osjećaj nismo svi, kad si malo prije si spomenuli, nismo svi na jednak način doživljavali jer jednostavno čini mi se da nemamo svi jednak pojam doma. Nekome doma, ne znam, možda nekome doma uistinu znači jednu mir i sigurnost, nekome ostanak doma možda i nije bio to, jel? Tako da u stvari ta granica, ali svakako smo se ograničili na taj jedan prostor koji onako baš mi stoji kao nekakav pečat granice, bez obzira što kome znači taj doma. I sad me zanima, recimo dok sam čitala te tvoje pjesme, znači dosta sam osjetila u njima straha, pa bi onda bilo nekakvog tješenja, kao da tješiš ili sebe, tješiš ostale. Ali moram izdvojiti jednu pjesmu, zamolila bih da je ti pročitaš. Ona mi je drugačija od svih ostalih, ona mi je bila ona mi je bila kao, ja sam to doživjela kao dar granica. Evo, možeš pročitati pa da je onda prokomentiram. Četvrta, da. Mogu. Da, baš to mogu li prokomentirati prvo. Znači, baš to što si rekla, nekako život se sve u naših par kvadrata, ali moj se život otvorio prema balkonu, znači sva sreća imam jako lijep pogled sa balkona, pa sam mogla svašta tu i vidjeti i doživjeti. Evo pjesma. S mog balkona mogu upravljati zvijezdama, hvatati ih u tegle i čuvati. Biti sa suncem pod ruku, uvijek korak ispred sjene i s orkestrom ptica skladati ode proljeću. S mog balkona mogu razvijati zastave, oblačiti oblake, zapetljati dimnjake, skupljati mačke i smijati se glasno mačkama, dimnjacima, oblacima, zastavama, pticama, proljeću, suncu, zvijezdama. S mog balkona mogu upravljati maštom i željama, disati ova nadanja. A mogu i sjesti, piti kavu i čekati. Nekad zaista vrijedi čekati. Sad ja ne znam, eto, to je pjesma koja bi imala nekakav, ajmo reći, predznak i ovo će proći. Nekako pričekajmo da prođe.
Da, meni se ova pjesma jako sviđa zato što čini mi se kao da je to onaj nekakav trenutak kad, znači to je već nekakav četvrti dan, ajde recimo, ono stisnutosti, gdje onda čovjek u sebi pokušava, u stvari kao da se tu negdje prelama, ono idem ja sad tražiti nekakve bilo kakve, je li granica me stisnula, ali imam i u sebi nešto bezgranično i idem tražiti nekakvo rješenje da iziđem iz toga. Ono kao granice pružaju neslučajne mogućnosti ako ih Da, sad te mačke i sve to skupa. Ne, meni je ona onako jedan posebni svijetli trenutak i ovako sad recimo ti znači dodaješ svoj komentar, to što si rekla i mogu, znači postoji pjesma i ovaj komentar, mogu sjesti, piti kavu i čekati, kao da je to trenutak kad si se pomirila sa tim nekakvim čekanjem i ne znam jesi se tada počela učiti čekati, si inače nestrpljiva priroda ili... Nisam tada naučila čekati, ali tada sam ugasila televiziju i prestala gledati vijesti. I sve krizne stožere sam prestala pratiti i sve loše vijesti. To je bio taj nekakav moment kad sam vidjela da mi sve to škodi, da se ne osjećam dobro u svemu tome. I možda je zato taj balkon pogled u svijet bio... Nešto ključno. Zanimljivi su mi ti komentari koje si, evo to sam te već malo prije pitala, znači uz pjesmu uvijek postoji taj nekakav komentar ili neki citat. Uz 8. pjesmu si napisala Šekspirov citat, koliko bi očiju trebao imati čovjek da opazi sreću koja ga okružuje. Znači u svoju pjesmu si negdje dodavala neke citate ili neke misli koje bi nekako dodatno još ne zapečatili, nego onako nekako pojačale to tvoje stanje. Kako to došlo? Možda baš zato što su pjesme bile neuređene. Znači ja sam pisala onu nekakvu svoju misao, ali sam htjela dodati još misao koja bi rekla, bilo ono što bi u školi rekli, a što je pjesnik htio reći. Znači nekako, ajmo reći, dodatno pojašnjenje ili možda ako se neko ne pronađe u mojim stihovima, možda se pronađe u toj nekoj izreci koja bi po meni nekako pratila tu moju misao pjesme. Ima svega. Ima li nešto što je tebi posebno? Evo ja sam odmah se najprije svoju izvukla. Ima li nešto što je tebi posebno što bi htjela pročitati, nekakav poseban ključni trenutak za tebe koji si izrazila nekom od ovih pjesama? Ja bih pročitala recimo 28. Znam da ona nije bila na tvom popisu. A moja ima još jedna 12, a to ću te isto zamoliti, tako je. Zanimljivo je kako se ljudi prepoznaju u različitim pjesničkim slikama, ajmo tako reći. 28. jedna je od rijetkih koja je nastala u noći prije. Znači nije nastala u ranu zoru kao što su nastale sve druge, nego je nastala u noći prije i nekako je, osjećam kao da je to onaj moj povratak na stari način pisanja, kad nekakva emocija dođe sama od sebe iznutra, stvori se, rodi se i izađu stihovi. Tako da meni je jako draga, pa bih onda možda nju počitala kao moj nekakav izbor. Zadržat ću te ispod trepavica. Nećeš ni znati da si ukraden i da te nema tu gdje jesi. Da živiš smijehom, dušom, dodirima u mojim mislima. Zadržat ću te kao sjeme rijetkog cvijeta, dragocjenog, na sigurnom usađenom. Zadržat ću te da te sačuvam, da se ne izgubiš slučajno u prolazima između noći i jutra i da te mogu vratiti sutra ako poželiš. Ostaću živa, ostaću vjerna nama u pjesmama. I stih koji sam izabrala da slijedi ovu neku moju misao je Byronova: ljubav će naći put stazama na kojima se i vukovi boje loviti. Eto, to je moj nekakav povratak mom osjećaju koji je i dosad pisao pjesme.
stvari tog jednog tvog ogromnog, ja sam to nazvala prelijevanjem emocija, imaš toliko osjećaja u tebi ima da oni jednostavno moraju ići van, to je onako samo prirodno klid. Ali zanimljivo je, evo u ovoj, recimo, tvoje pjesme iz ovih prethodnih zbirki, bilo je tu dosta i pejzažnih pjesama, bilo je naravno dosta ove nekakve ljubavne lirike i tako, ali ove pjesme u ovoj zbirci su, onako sam ih negdje pokušavala brojiti, čini mi se od ovih 40, možda je njih 30, uvijek su negdje okrenute toj čežnji prema drugima, tim strahom i što je s drugima i nekakvim... Znači, taj tvoj osjećaj, mislim, koliko si se uspjela čuti sa, ne znam, ovo sad recimo internet komunikacije su dobre i sve ostalo, je li to i koliko je to ublažavalo? I sama ova činjenica da možeš i pisati i direktno objavljivati na internetu, koliko ti je ta situacija pomogla u takvoj jednoj situaciji zatvorenosti i ograničenosti? Jako puno. Jer da nisam bila u mogućnosti čuti se sa svima mojim dragima, da mi nisu bili blizu, ovako barem naoko blizu, mislim da bi jako teško izašli svi zdravi iz ove nekakve traume, iz ovog nekog traumatskog iskustva. A Facebook kao nekakva platforma na koju se odmah možeš izraziti i gdje odmah dobivaš povratne reakcije, isto tako pokazala nekakvu svoju pozitivnu stranu. Znači, s ljudima si fizički daleko, ali si emocionalno, socijalno jako blizu. Znači, tu si na nekoj gomili, kao na nekom, ne znam, na nekom trgu i onda zajedno provodiš vrijeme. Tako da je jako je pozitivna strana interneta i Facebooka i ovakve komunikacije pokazala se u ovo vrijeme izolacije. I ja sam je naravno iskoristila maksimalno. To je ona naša sposobnost da učimo. U stvari, evo sada i ovo na koji način mi predstavljamo ovu knjigu. Znači, ja sam ovdje u knjižnici, u Dubrovačkim knjižnicama, ti si kod sebe doma, u stvari to je tvoja ideja, htjela si time, evo, tvoja ideja da nekako se ostavi pečat ovom vremenu, jer su u stvari sve što se događalo u to vrijeme karantene se događalo u virtualnom nekom svijetu. Pa ne, nekako mi je to zvučalo zanimljivo, da i sama bilježnica bude predstavljena na tipičan način kako se funkcioniralo u vrijeme izolacije. Znači, svi sastanci, sva komunikacija je bila preko nekakve platforme ili Zooma ili Teamsa ili ne znam više koje, Skype-a. Tako da mi je i ovo bilo kao nekakav isto tako pečat vremena da zaokružimo priču sa bilježnicom, predstavljen na ovaj neki način. Dobro, a sad osim što se tiče bilježnice, znači jedno vrijeme, rekla si za onih objavljenih zbirki pjesama da duže vrijeme nisi pisala, ponekad bi nešto napisala, ali na tvom Facebook profilu vidim da sada, nakon ovih 40, neću reći da kaplje to dalje, nego ide to nekakvim mlazom. Nije, mislim da bi mogli očekivati uskoro još nekakvu zbirku. Pa, ali baš kaplje. Nije baš da je nekakav kontinuitet, da je tu sad nešto tečno. U principu mi je najteže bilo napisati zadnje 3 pjesme, kad sam ja odlučila u svojoj glavi da će tu biti 40 pjesama i da sa tih 40 pjesama ja želim zatvoriti to poglavlje u svom životu, da sam iznijela tu traumu koju sam prošla u izolaciji na svoj način, da sam dovoljno jaka da stanem iza toga i da idem dalje. I sa nekakvim novim idejama sam bila i sa, ajmo reći, mislima na poslu, što još mogu tamo napraviti, što planovima za ljeto, za sto nekakvih drugih stvari mi se motalo po glavi i kad sam odlučila, znači da je to 40 pjesama koje će biti u zbirci, već tada su došli nekakav balans moje emocije, moje psihofizičko stanje i zdravlje, osjetila sam se da sam svoja i onda mi se bilo, onda tu ja mislim ima čak i neka pejzažna jer sam se vratila u tu nekakvu najbezbolniju sferu, ajmo tako reći, pejzažnih pjesama i 40. pjesma koja je onako nekako htjela sam zaokružiti sve te misli, što smo sve to prošli u stvari u tih 40 dana ili više zajedno.
Pa malo prije smo spomenuli još jednu ovu moju koju bih voljela da pročitaš. Hoćeš? Neće biti sve. Neće. Evo još jednu izaberem ja i još jednu. Broj 22. Odigramo neki kviz. Hoćeš reći nešto prije o njoj? Pa mogu reći, u principu 22, ajmo reći polovica korone, polovica toga iskustva, nekoga ja se još uvijek borim sa tim nekakvim svojim strahovima, danas sam malo bolje, danas sam malo lošije, pokušavam ohrabriti ljude oko sebe, pokušavam ohrabriti samu sebe, pokušavam samo sebi reći sve će biti u redu, sve će biti ok. I uporno pišem iz dana u dan i zato je ova pjesma nastala i ide ovako. Zatrpavam svoju slabost riječima, pretačem misli uporno i smjelo kao da me nije strah, diše li pod gomilom kao sjeme zime i čeka da opusti se tijelo da bi nikla dobro zakorijenjena, vinula se u visine. Zatrpavam je danima, beskrajnim noćima i ne znam kad će biti dosta. Kad će humak postati planina. Ne usudim se pogledat u sebe. Što ako me tamo dočeka praznina? Izreka koja slijedi ovu pjesmu je Einsteinova. Što god da je Bog ili dobrota u svemiru, ona mora djelovati i izraziti se kroz nas. Ne možemo samo stajati po strani i pustiti Boga da obavi posao. Znači, mi moramo sami izabrati način borbe, kako ćemo se nositi s nečim što nas muči. Ja sam ga našla kroz riječi, nisam znala što će me dočekati na kraju toga, je li to što radim dobro ili nije, ispalo je da je dobro, za mene dobro, nadam se da će i za druge biti. Tek na ovoj pjesmi, sam ti rekla da sam kroz ove prve pjesme, nije mi bilo jasno, kao nekog hrabriš, pa nešto malo se bojiš, pa hrabriš, zbunjivalo me. Onda je nekako ova pjesma došla i onda je to bio onako strah sa svom svojom težinom, sva težina situacije onako priznata do kraja. I onda kao da se, spustila se skroz koliko se može i onda kao da je opet krenulo u tom nekom smjeru. U stvari sam tek na ovoj pjesmi doživjela taj tvoj doživljaj, jer do tada si ga nekako skrivala nekakvim tješenjima drugih. Čini mi se kao da si više pisala da druge utješiš, da daš nekakvu nadu, a da je u tebi taj strah, odnosno cijeli taj osjećaj bio puno teži i puno bolniji. Kad tješiš druge, onda tješiš i samog sebe. Kad izgovoriš problem naglas, taj problem se nekako smanji i umanji. Tako da je možda to cijeli taj pokušaj tješenja drugih iz sebe doveo do ove pjesme da ja rečem da sad je stvarno trebamo krenuti dalje, svak se za sebe treba naći načina da se izbori sa situacijom. Dobro, i onda iza toga slijedilo još toliko, ali ovo što sam malo prije pitala, ovo što se tiče znači iza karantene, znači prateći tvoj Facebook profil iza karantene, tu sam primijetila da pjesme, da dolaze neke nove. Na to sam mislila. Da tu klizi, da se otvorio onaj kanal, što si rekao je bio zatvoren neke 2 godine, onako sporadično da bi ispala kakva pjesmica. Čini mi se da to sad novih pjesama, da ide to. Pa ide. Nađe čovjek nekakav osjećaj, ima ga u stvari, samo nađe način da ga izrazi. Ne znam, vidjet ćemo, neka ova bilježnica prođe, neka pomogne ljudima, pa ćemo onda dalje vidjeti šta će biti. Kao da te ovo stislo je ili sad opet to negdje se traže neki novi putevi izražavanja i ostalo. Dobro, evo, meni je stvarno drago što smo te na ovaj način u Dubrovačkim knjižnicama imali priliku ugostiti, predstaviti tvoju zbirku koja sad u stvari ovaj tjedan izlazi, odnosno ona je već izišla u tisku, nego se već može kupiti, rekla si, u knjižarama. U Algebri na Širokoj ulici.
naše kućice, znači biti dostupne za širu upotrebu, za kupovinu. Znači imate pjesme, ali možete i pisati u njih, što je jako važno, možete i sami pisati. Evo, pozdravljam sve od nas ovdje iz Dubrovačkih knjižnica, evo, a za kraj od tebe nadam se još nekom stihu. Ili ćeš mi... Pa ja bih za kraj baš pročitala pjesmu za kraj, koja je napisana kao pjesma za kraj, 40. Što na kraju puta vrijedi? Ni staze, ni odgovori, ni broj svitanja. Ne pamte se čak ni pitanja koje smo možda postavili sebi. Pamti se noć, što tamom prikuje, a mrak nosi ko svjetiljku u svaki kutak duše. Zaviruje i nema se skriti. U dubini, u mekoti, sjeme je života. Ono plamti i ljepota tvoje ljubavi. Na početku i na kraju samo to se pamti. I citat moje najdraže knjige Malog princa. Samo se srcem dobro vidi, bitno je očima nevidljivo. Eto, to bi bilo od mene za kraj. I hvala Marijana što si me pozvala.